Bosna i Hercegovina nikad nije bila u težoj situaciji od rata, kazao je Ilija Cvitanović iz HDZ-a 1990. S jedne strane imamo nepromijenjen izborni zakon, imamo nelegitimnog predstavnika hrvatskog naroda u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, imamo neviđen pokušaj pritiska na pravosuđe Bosne i Hercegovine, na tužiteljstvo i sud, to smatram državnim udarom. Komentirajući ostavku ministra sigurnosti Fahrudina Radončića u Vijeću ministara, gosti emisije iz prve ruke izrazili su zabrinutost gdje ova zemlja ide jer joj slijedi veliki migrantski val. Taj val koji je u Grčkoj, gdje imamo oko 90.000 ili 100.000 ljudi koji čeka da krene i koji će u svakom slučaju doći na granicu Bosne i Hrvatske, jer to je mjesto gdje oni mogu i gdje pokušavaju probiti u Evropsku uniju. Gospodin Radončić je podnio očito ostavku jer nije imao podršku u ostalom dijelu Vijeća ministara, nije imao podršku u predsjedništvu Bosne i Hercegovine da nastavi borbu protiv nelegalnih migracija kroz Bosnu i Hercegovinu. To su teme, to su političke odluke, to je kriza koja jednostavno ne vidi se kako će završiti. Mandal naglašava kako nije dobro što Radončićeva politika prema migrantima nije dobila zeleno svjetlo. I da je šteta da gospodin Radončić i njegova politika koju je kanio provesti, odnosno deportacija, legalna deportacija ilegalnih migranata i njihov popis da znamo s kakvim osobama imamo posla. Mislim da je ta politika koja je očito naišla na zid kad je u pitanju SDA, da će to biti vrlo, vrlo teško predvidjeti gdje će otići sve ovo i šta će to značiti za unutarnje odnose u BiH. Predsjednik 90-ke kaže kako je moguće da je nekome cilj narušiti odnose i balans među narodima u BiH, odnoseći se prema nelegalnim migrantima na način da se na legalan način legitimiraju.